kao što smo najavljivali u 9. mjesecu, da ćemo uskoro dobiti uporabnu dozvolu, dobili smo i danas. Očekujem da će studenti od 21.9. se početi useljavati u studentski dom, jer je trenutno u fazi primopredaja i završno opremanje određenih prostora za koji oprema je u fazi isporuke, tako da vjerujem da smo za sljedeći tamo tjedan primi studente i o tome ćemo ih naravno obavijestiti. Drago mi je da smo ovaj projekt priveli kraju. Malo preko 2 godine smo, je trajala sama izgradnja. 2 puta nas je pandemija koronavirusa poremetila, jedan put ono kad je sve u 3. mjesecu, a drugi put, evo sad kad smo morali samoizolaciju, to nam je poremetilo rokove. Međutim, kad gledamo u kontinuitetu da je to preko 40 godina želja sa izgradnjom studentskog doma u Dubrovniku, a da smo mi to uspjeli realizirati, čini osobno mene i sve članove projektnog tima iznimno ponosnim i iskoristio bi prigodu da se zahvalim svima onima koji su sudjelovali u realizaciji projekta, jer je ovo dokaz timskog rada i predanog rada i to nas sve skupa može činiti iznimno, iznimno ponosnim, jer je vrijednost ovog projekta iznad 200 miliona kuna, od toga 150 miliona i 900 tisuća kuna su direktna europska sredstva.